10 znakova da se djevojka sviđaš, suptilni tragovi koje trebaš prepoznati. Ekipa, dobrodošli nazad na Jeste li znali da? Danas ćemo se pozabaviti zabavnom i zanimljivom temom kako znati sviđaš li se djevojci. Bilo da je riječ o nekome koga već dulje poznaješ ili nekome koga si tek upoznao, postoje suptilni znakovi na koje trebaš obratiti pažnju. Razdijelit ćemo ovo u 3 dijela: znakovi za djevojke koje već poznaješ, tragovi za prve susrete i naznake na društvenim mrežama. Krenimo. 3 znakova da se djevojka sviđaš na društvenim mrežama. Prvi, brzo i entuzijastično odgovara na poruke. Ako na tvoje poruke odgovara uzbuđeno, koristeći emoje ili nastavljajući razgovor bez prekida, to je jak znak da je zainteresirana. Drugi, reagira na tvoje objave. Lajka li često tvoje objave ili ostavlja komentare. To je njezin način da ostane povezana s tobom i osigura da je primijetiš. Treći, postavlja osobna ili značajna pitanja. Ako je znatiželjna oko tvog života i interesa, to pokazuje da cijeni vašu vezu i želite bolje upoznati. Četvrti, šalje ti memeove ili šale. Dijeljenjem memeova ili šala želi stvoriti zabavnu povezanost i pokazati da misli na tebe, čak i kad direktno ne pričate. 3 znakova da se sviđaš djevojci koju si tek upoznao. Prva, dugo zadržava kontakt očima. Ako joj pogled na tebi ostane duže nego inače i više puta te pogleda, to je snažan signal da je zainteresirana. Drugi, često ti se smiješi. Iskren osmijeh popraćen kontaktom očima njezin je način da te pozove da joj priđeš. Treći, inicira ili toplo odgovara na razgovor. Ako brzo ulazi u razgovor ili ga sama započne, to je jasan znak da te želi bolje upoznati. 7 znakova da se sviđaš djevojci koju poznaješ. Prvi, ona inicira razgovore s tobom. Ako često započinje razgovore, bilo uživo ili porukama, to je zato što uživa u tvojem društvu. Drugi, pronalazi razloge da bude blizu tebe. Možda se slučajno pojavi na mjestima gdje često ideš, samo da bi provela više vremena s tobom. Treći, pamti sitnice o tebi. Ako pamti sitne detalje o tebi, poput tvoje omiljene kave ili priče koju si ispričao, to znači da ti posvećuje pažnju jer joj je stalo. Četvrti, zarkava te na zabavan način. Zabavno zarkavanje način je da izgradi kemiju i suptilno pokaže da joj se sviđaš. Peti, daje ti komplimente. Komplimenti, koliko god mali bili, njezin su način da ti pokaže da te primjećuje i cijeni. Šesti, pokazuje ljubomoru na suptilan način. Ako djeluje nelagodno ili znatiželjno kada spominješ druge djevojke, to bi mogao biti znak da joj se sviđaš. Sedmi, govori tijelom. Naginjanje prema tebi, zrcaljenje tvojih pokreta ili igranje s kosom klasični su znakovi privlačnosti. Ovo su suptilni, ali jasni znakovi da se djevojci možda sviđaš, bilo uživo ili online. Imaj na umu da nijedan znak nije garancija, ali ako primijetiš više ovih obrazaca, to je dobar pokazatelj. Zapamti, pristupaj ovim situacijama s povjerenjem i ljubaznošću. Ako primijetiš ove znakove, iskoristi priliku da je bolje upoznaš. Ako ti je ovaj video bio koristan, ne zaboravi lajkati, pretplatiti se i podijeliti ga s prijateljem kojem bi mogao pomoći. Reci mi u komentarima, jesi li ikada primijetio ove znakove uživo. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu.